Tribina koju smo organizovali danas u mjesnoj zajednici Arnauti dio je projekta koji se zove Eko mreža Babina Tvrtkovac, koji podržava WWF Adria, Svjetska organizacija za zaštitu prirode. Namjera ovog projekta i namjera ove tribine je da ovo obavijesti stanovništvo koje živi u neposrednoj blizini, odnosno unutar okvira zaštićenog područja, odnosno granica koje su određene i navedene u prostornom planu Zeničko-Dobojskog kantona i grada Zenice, o tome šta su to zaštićena područja prirode, kako ona funkcionišu, koje su eventualne prednosti, a koji nedostaci za stanovništvo koje će živjeti i koji živi unutar i u neposrednoj blizini zaštićenih područja. Ono što smo imali priliku vidjeti da stanovnici nisu bili zainteresovani da prisustvuju tribini na kojoj su stručni ljudi od znanja i od iskustva mogli da ih upoznaju o svim stvarima koje ih zanimaju. U obilasku mjesnih zajednica Labinskog sliva primjetno je kako ljudi nisu dovoljno dobro informisani o tome šta su to zaštićena područja. Šta više, imali su površne informacije o tome često i naša namjera je bila da im damo prave informacije. To se nažalost nije desilo, na tribini smo imali jako mali broj stanovnika Babinskog sliva, odnosno svih ovih mjesnih zajednica koji pripadaju nekom potencijalnom zaštićenom području, a to je otprilike nekih 10.000 ljudi. Po ovome sudeći, ljudi nisu zainteresovani da saznaju na koji način bi oni mogli da prosperiraju od tih inicijativa, odnosno od zaštite prirode na svom području. Pa ja sam pokušao večeras za pozitivna iskustva iz Sarajevskog kantona, gdje smo vezali dobrobiti zaštićenog područja zajedno sa lokalnom zajednicom i privrednim subjektima koji egzistiraju na tim područjima. Evo, ako pogledate na Vrelo Bosne, mi smo fijakerski saobraćaj naprijedili, asfaltirali veliku aleju, također na Bijambaramo velikološki voz. Preko raznih evropskih projekata smo omogućili finansiranje raznih projekata kako u lokalnoj zajednici, a tako i na dobrobit i zaštićenih područja. Ne oduzimamo ništa od prirode, ali pravimo turističke atrakcije, ali ne na uštrb prirodnih vrijednosti. Očito da ovdje u ovim mjesnim zajednicama ljudi u startu nisu obaviješteni šta su to dobrobiti zaštićenih područja, a koliko će to značiti za lokalnu zajednicu. Evo, na samim Bijambarama također je bilo otpora pri proglašenju zaštićenog područja, međutim, sve te mjesne zajednice koje gravitiraju prema zaštićenom području u kufer zoni Bijambara, sada subotom, nedjeljom, zbog velikog broja posjetilaca, sav svoj ekoproizvod, brend Helda na Bijambarama, mliječne, mesne proizvode i ostale povrtlarske kulture koje se proizvode na ovom području ne mogu osvojiti od turista koji dođu i pokupuju ih kao ekoproizvode. Mi smo omogućili lokalnim stanovništvu besplatne štandove, napravljene štandove i tu oni izlažu i prodaju na raznim sajmama, sajmama meda, sajmu Helde i tako dalje, prodaju svoje lokalne proizvode, proizvode od vune, drveta i tako dalje. Sigurno, kada ovo lokalno stanovništvo shvati, evo pogledajte Nacionalni park Unu, gdje je također u početku bilo otpora, međutim vidite sve šta se dešava na Štrbačkom buku i na ostalim prostorima Nacionalnog parka. Mi moramo, ako hoćemo Evropsku uniju, a hoćemo, imati najmanje 14% zaštićenog područja, na nivou BiH imamo cirka svega 4%. Prema tome, ovdje lokalnom stanovništvu treba objasniti koje će imati privilegije preko raznih fondova, među pogranične saradnje, da je to neiscrpan izvor i financijskih sredstava koji će sigurno unaprijediti ovo područje. Ja sam Mirela Kugura, direktorica firme Prom LMD u Babino. Mi smo firma koja je u start-upu, to jest u početnoj fazi proizvodnje, firma koja se bavi proizvodnjom prirodne kozmetike i prirodnih dodataka, 100% prirodnih dodataka za ishranu ljudi. Ono što je jako važno, zašto bi nama bilo važno i značajno da se zaštiti ovo područje, jeste u smislu da mi želimo da afirmišemo ovu mjesnu zajednicu, odnosno mjesne zajednice i lokalno stanovništvo koji će baviti se uzgojem ljekovitog bilja za naše potrebe, odnosno za naše, kao naše sirovine za naše buduće proizvode, da potaknemo to stanovništvo, znači za
uzgoj i za otkup ljekovitog bilja. Pa danas smo razgovarali ovdje sa lokalnim stanovništvom vezanom za budući park prirode, što bi on donio, koji su to benefiti od zaštićenih područja prirode. Budući da je puno nerazumijevanja, puno je tu dezinformacija koja se šire svjesno i namjerno, samo da s jedinim ciljima to je da se zaštite privatni interesi pojedinaca koji koriste prirodne resurse za svoju korist. Dakle, mi ovo što govorimo o zaštićenim područjima prirode je nešto što bi donijelo korist cijeloj lokalnoj zajednici, svim stanovnicima, posebno onim stanovnicima koji žive na rubu tih budućih zaštićenih područja prirode. Kako to izgleda u drugim mjestima, potrebno otići, recimo na Vrelo Bosne, na Bijambare i vidjeti da li ti ljudi koji žive oko parkova prirode doista imaju korist. Imaju korist. Evo mi kroz jedan projekt na području Magleja Žepča Zadovića, koji je vrijedan 150.000 eura, samo na priču o budućim zaštićenim područjima prirode, Matinski list, Megara, taj koji već postoji, dakle, privukli smo europske fondove. To je samo jedan način kako da se privuku investicije na ta područja. S druge strane, postoji naravno i fondovi u samom Zrenjaninskom kantonu za zaštitu prirode. Mi želimo da se kroz zaštićena područja dio novca iz tog fonda investira u zaštićena područja prirode. Da ljudi koji žive na tom području imaju bolju infrastrukturu, prvenstveno, da imaju bolji uvjete za život, jer znamo svi kakva je situacija u Bosni i Hercegovini. Mladi napuštaju područja, ne samo seoska, napuštaju kompletna područja Bosni i Hercegovine, ostajemo bez budućih generacija, a ova zaštićena područja prirode upravo to i jesu. Dakle, ne samo sama sebi svrha, nego za buduće generacije. Da bi buduće generacije znali to iskoristiti na najbolji, najbolji mogući način. Dakle, održivo gospodariti područjima da se na temelju tih zaštićenih područja razvija održivi turizam kao što je svugdje u svijetu.